Nakon tri dana lutanja sa prijelaza na prijelaz od špedicije do špedicije, šleper sa 22 tone humanitarne robe napokon je na istovaru. Vozač kragujevačke prevozničke firme koja je imala nalog za transport iz Pariza do Brčkog kaže da su procedure kakve nikada do sada nije vidio ni na jednom graničnom prijelazu. Ja više ne znam šta su oni tražili sve od papira, ali je bilo strašno naporno i svešteniku koji je radio sa mnom da izvadimo sva ta dokumenta koji su oni tražili za uvoz humanitarne robe u Bosnu i Hercegovinu. Kamion je prvo vraćan sa graničnog prelaza Brod jer je trebalo izvršiti veterinarsku kontrolu, a kako tamo nema takve službe morao se vratiti na Orašje, kaže sveštenik Miodrag Tošić koji je na čelu resora za karitativni rad u vjerskom dobrotvornom starateljstvu arhijerejskog namjestništva Brčanskog. Upućen je na carinu u Orašje, tamo je kamion jednostavno prešao, od 20 špeditera koliko ih ima tamo na graničnom prelazu, nijedan nije htio da prihvati, da radi carinske papire. Carinske procedure su jasne, ali prethodno treba završiti špediciju, no na graničnom prelazu Orašje nijedna nije bila voljna da da garanciju na iznos koji je donator naveo u darovnici, da je humanitarna pomoć vrijedna 120.000 eura. Zaista ovdje nešto treba rješavati jer sistem koji funkcioniše po pitanju uvoza ove robe nije dobar. Jer nijedna špedicija dakle nije u obavezi da izvrši, da da garanciju na prijem te robe. Ambasadorka Bosne i Hercegovine u Francuskoj Nina Sajić, sa kojom smo danas razgovarali, rekla je da je roba otpremljena u skladu sa procedurom, kao i u 20 prethodnih slučajeva slanja pomoći u BiH. Do sada to niko nije dovodio u pitanje, a postupilo se prema instrukcijama Ministarstva inostranih poslova BiH, tako da nije jasno zašto je sada moralo doći do toga da kamion čeka 3 dana na granici. No sveštenik Tošić kaže da nakon što su se povukle privatne veze, došlo se do rješenja. Evo, cijeli dan smo jučer izgubili, nismo mogli da riješimo kako će se rastavljen taj kamion. Danas, evo, cijeli dan od jutros također imamo ovdje problema i mogu da se zahvalim samo dobroj volji, znači špedicije Studen i špedicije Lara koji su prihvatili da daju garanciju na ovu vrijednost robe. Do sada je kroz magazine vjerskog dobrotvornog starateljstva arhijerejskog namjesništva Brčanskog prošlo više od 150 tona razne pomoći. Najveći dio podijeljen je ugroženom stanovništvu Vučilovca i Krepšića, ali kamioni odavde su upućivani također i do Šamca i Bijeljine.